Zapravo je pitanje trenda, jer bolji krugovi imaju jedno ili dvoje djece. Imali bi dovoljno odjeće i svega potrebnoga, ali to ne žele. A tako je to dijete maleno i još mu manje treba. Probudi, Gospodine, želju u srcu svakoga oca i majke, da se svako začeto dijete rodi i bude željeno svim srcem i dušom svojih roditelja. Usliši nas ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Jedanaesta postaja. Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Natrag se nije moglo već na prvoj postaji kod Pilata. Ali sada čavli stavljaju pečat na žrtvu. Vrhunac odricanja nalazi se u krvavim rukama. Tu je, dakle, kraj. Put dalje vodi samo u smrt. Mogli bismo se pitati zašto križ, zašto čavli, zašto krv, zašto smrt? Odgovor leži u pitanju zašto ljubav, zašto Bog voli mene, zašto ja, zašto ovdje, zašto sada? Bog ima s čovjekom svoje planove, želi ih ostvariti pod cijenu svoga sina. Zato ljubav, zato križ. Pomoći čovjeku i u trenutku kada je pomoć beznadna i bezuspješna, to su plodovi koji ostaju za vječnost. Kristove su ruke razapete, zato su tvoje slobodne. Upotrijebi ih.